Brzina oduvijek je bila dio mene. Ali ne samo ona na stazi. Brzina razmišljanja, donošenja odluka. Nikada nisam bila osoba koja se uklapa u zadane okvire. Uvijek sam birala svoj put i gradila ga na način koji meni ima smisla, bez potrebe da zadovoljim tuđa očekivanja. Disciplina, strast i osjećaj za detalje, to su stvari koje me definiraju. Na stazi i izvan nje. Ja sam netko ko pomiče granice, ali s razlogom, s fokusom, sa znanjem i s poštovanjem prema onome što radim. Jer za mene auto nikada nije bio samo auto. To je emocija, iskustvo, način života. Najviše svoja sam u dva svijeta. Prvi je staza, trenutak kada sjednem za volan, kada sve oko mene nestane. Tada se sve utiša i ostanem samo ja i vožnja. U mojoj obitelji automobil nikada nije bio samo prijevoz i tako sam ga i ja doživjela, kao emociju, kao energiju, kao iskustvo koje se ne može objasniti, samo osjetiti. Drugi svijet je spori, ali jednako intenzivan. Gastroputovanja, mjesta, okusi, atmosfera, detalji koji stvaraju doživljaj. To je moj način da usporim, da osjetim trenutak na drugačiji način. Iako su ta dva svijeta potpuno različita, oba me jednako definiraju. U oba sam potpuno svoja. Sjećam se prvog susreta s Porscheom, crni 997. Nešto u njemu bilo je drugačije. Dizajn, zvuk, stav. Već tada sam znala, to nije samo automobil. A staza, to je posebna priča. Trenutak kada upalim GT3 RS, stavim kacigu i krenem. Srce ubrza, ali fokus ostaje miran. To je balans između kontrole i adrenalina, između preciznosti i emocije. Samo linija, kočenje, pokret. Sve se posloži, kao neki reset. Sloboda za mene znači imati izbor. Birati svoj put, svoj tempo, svoj život. Bez osjećaja da nešto moraš. Samo zato što se to očekuje. I možda je većina stvari u životu zamjenjiva, ali vrijeme i iskustva nisu. Zato danas biram trenutke. Jer vožnja za mene nikada nije bila samo put od točke A do točke B. To je osjećaj, nezamjenjiv. To je stanje, neopisivo. To je trenutak u kojem sam potpuno svoja. I ono što ostaje nakon svega nije brzina, nego taj snažan osjećaj da je sve na svom mjestu i onako kako treba biti.